organizirati izložbu Zlatana Lepanovića. Pozdravljam i kolegu Susanu Grigić-Roman, koja je jedna od autorica knjige Vraćamo nazad knjigom ili vrlo ambicioznim katalogom. Jako mi je bilo drago kad me je Zlatko pozvao na suradnju, naime njegovo slikarstvo pratim već dulje niz godina, uvijek mi je bilo intrigantno između ostalog i te specifične veze s fotografijom s kojom uvijek mi je pomalo, da bih rekla, koketira, ne na smjestu riječi, ali do koje mjere je zapravo sve oko nas, svijet koji je podložan vizualnoj interpretaciji bez obzira koje se meni obiljuju povijesti. Izložbu sam, to jest jedan dio tih radova, prije nego što sam krenula o njima razmišljati i pisati, vidjela u Zlatanovom ateljeu, jednu sasvim drugačiju, naravno, postavu, poslagane jedne preko drugih, slike su nekako krenule govoriti o jednom doista meni intrigantnom glosu, a to je naravno kolaž. Kako su kolege jako lijepo sve uvele ovu tematiku, ja ću se osvrnuti na cijelu stvar iz jedne krajnje osobne pozicije koja je, kako je Miroslav to lijepo rekao, dosta rano krenulo. Dakle, te 2019. smo počeli razgovarati o tome i onda nam se u međuvremenu i prije korone i prije potresa je cijela stvar na neki način inicirana. Ne? I onda su se u međuvremenu te dvije tektonske kataklizme dogodile da kako se svijet tako za nas Zagreb. I ovoga, u tom smislu ovaj projekt se sa te gradbene strane, dakle sa mene kao autora, nastavio puno dulje razvijati nego što sam inicijalno mislio da će za to uopće biti prilike. Što nije nužno ni loša stvar. Ja sam mislio inicijalno da će to sve morati biti na neki način izvedeno i realizirano od nekakvih godina i pol do dvije dana, koji koliko je vremenski nekakav moj standardni ciklus vremenski između izložbi. Međutim, pandemija je to prvo poremetila, a kasnije je naravno i potres.